ostanak ili odlazak iz Hrvatske. U studiju pozdravljam Denisa Čupića, predsjednika Hrvatske udruge developera. Dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Čupić, evo imamo nove izmjene, ukida se porez na prvu nekretninu, kamatne stope su drugačije, porezne olakšice. Je li to dovoljno da bi tržište nekretnina procvalo? Pa generalno da bi tržište nekretnina procvalo to nije dovoljno. Apsolutno je iluzorno očekivati da će zbog toga tržište procvasti. Ali da bi moglo dovesti do nekakvog laganog oporavka tržišta, nadam se da bi moglo dovesti, jer u prvom redu širi krug ljudi ima mogućnost po nekakvim povoljnim uvjetima ući u nabavku svojih nekretnina. Kako komentirate evo prijedlog, odnosno najavu da će oni koji kupe prvu nekretninu od sredine lipnja dobiti dakle olakšice, odnosno da će im država plaćati pola rate? Pa ovaj sistem kao takav je pravedniji. Zato jer ovaj sistem omogućuje nekom širom krugu ljudi da dobi od države određenu olakšicu prilikom nabavke svoje nekretnina. Stari sustav je diskriminirao kupce nekretnina većih od 50 kvadrata i oni nisu se toliko odlučivali uopće koristiti sustav olakšice ako su krenuli u nabavku nekakvog većeg stana ili nekakve kuće. Svjedoci smo toga da ove olakšice koriste ljudi u svojoj nekoj 35. prema 45. godini, ljudi sa familijama koji su u biti naš srednji sloj i kojima u biti treba stan veći od 50 kvadrata. Udruga Franak predlaže korak dalje, odnosno da država plaća te 4 godine cijeli iznos kamate. Kako to komentirate? Model Udruge Franak koji ide za tim da se supstituira kamata ili da država umjesto pola rate da ona pokriva kamatu i to na jedan duži period, sigurno je nešto što je jedan indirektni poticaj kupcima stanova. Pitanje je kako bi se to svelo u slobodu tržišnog natjecanja i tako dalje, kako bi ga razgradili prema recimo kupcima kuća, jer ono što je vrlo bitno, svi modeli su većinom orijentirani na kupce stanova. Mi moramo biti svjedoci toga da u Hrvatskoj većina kupaca u manjim gradovima, u manjim sredinama osim Zagreba, se odvažu na kupnju kuća. Za razliku od ostatka Europe gdje mnogima nije stalo da imaju vlastiti stan i vlastitu nekretninu, nama je jako stalo i bitno da posjedujemo stan ili kuću. Zašto? Pa naravno, vlasništvo nekretnina je kod nas tradicionalan način štednje. Nije niti čudno zbog toga smo imali nekoliko nizova kraha banaka. Od kraja 80-ih prije raspada Jugoslavije do 2 kraha tokom 90-ih do onog svog straha koji se kod nas pumpa od 2007. godine najava propasti svih svjetskih banaka. Logično je da ljudi su averzivni prema štednji, da su ljudi averzivni prema ulaganju u dionice, zato jer mi građane ne obrazujemo za pametno ulaganje. S druge strane, Europa puno pametnije pristupa poticanju svojeg građanstva na određena ulaganja, a isto tako imamo i zakonodavne okvire koji zaštićuju kako najmoprimca, tako i najmodavca. Jesu li cijene u velikim gradovima prenapuhane? Pa ja bih rekao jednu stvar. Mi u jednom aspektu imamo visoke cijene. Visoke cijene zbog toga jer su projekti u Hrvatskoj opterećeni raznoraznim davanjima. Recimo komunalni doprinos vam čini u Hrvatskoj 7% vrijednosti ulaganja. Nerijetko je to doprinos koji plaćate za zrak, doprinos koji plaćate kao ulaznicu u ulaganje. To naravno sve se reflektira na vrijednosti stana. Imali ste uvođenje PDV-a na građevinsko zemljište, što je ponovo diglo vrijednost prosječnog stana za 3000 eura. Tako da iz tog aspekta cijene jesu visoke. Da li te cijene odgovaraju tržištu? Nažalost i kvaliteti stanova nerijetko ne odgovaraju. S druge strane, često nam se događa da se ti stanovi nalaze na lošim lokacijama, loše prometne povezanosti, ali opet odgovornost ne snose oni koji su ulagali, niti kupac. Odgovornost je i na našem urbanom planiranju, na urbanizmu koji je nerijetko vođen čistim paradigmama projektiranja, a ne tržišta i održivog tržišta. Gospodine Čupiću, hvala vam što ste bili gost Potrošačkog koda. Ako državi ne podmirite dug na vrijeme, brzo će vam zaračunati